Isus odgovori: Pustite dosta. Onda se dotače uha, te ga zacijeli. Na to Isus onima koji se digoše na njega, glavarima svećeničkim, zapovjednicima hramskim i starješinama reče: Kao na razbojnika iziđoste s mačevima i tonjagama. Danomice bijah s vama u hramu i ne digoste ruke na mene, no ovo je vaš čas i vlast mina. Uhvatiše ga, dakle, odvedoše i uvedoše u dom velikog svećenika. Petar je išao za njim izdaleka, a posred dvorišta naložiše vatru i posjedaše uokolo. Među njih sjedi Petar. Ugleda ga neka sluškinja gdje sjedi kraj vatre, oštro ga pogleda i reče: Ovaj s njim bijaše. A on za njega: Ne znam ga, malo zatim opazi ga netko drugi i reče: I ti si od njih. A Petar reče: čovječe, nisam. I nakon otprilike jedne ure, drugi neki navaljivaše. Doista i ovaj bijaše s njim kao Galilejac je. A Petar Čovječe, ne znam što govoriš. I odmah dok je on još govorio, oglasi se pijetao. Gospodin se obazre i upre pogledu Petra. A Petar se spomenu riječi Gospodinove, kako mu ono reče: prije nego se danas pijetao oglasi, 3 put ćeš me zatajiti. I iziđete gorko zaplaka. A ljudi koji su Isusa čuvali, udarajući ga, poigravali se s njime i zastirući mu lice, zapitkivali ga: Provesi, ko te udario? I mnogim se drugim pogrdama nabacivali na njega. A kada se razdanilo, sabra se starješinstvo narodno, glavari svećenički i pismoznanci, te ga dovedoše pred svoje vijeće i rekoše: Ako si ti Krist, reci nam. On im odgovori: Ako vam reknem, nećete vjerovati. Ako vas zapitam, nećete odgovoriti. No od sada će Sin čovječi sjediti s desne Božje sile. Na to svi rekoše: Ti si dakle Sin Božji. On im reče:
vi velite, ja jesam. Na to će oni, Što nam još svjedočanstvo treba, da sami smo čuli iz njegovih usta. i ustade sva ona svjetina, odvedoše ga Pilatu i stadoše ga optuživati. Ovoga nađošmo kako zalovi naš narod i brani davati